Evo dakle, drage moje dame i poštovane gospodo, u 10 sati, još malo pa i 14 minuta, mi jesmo u drugom dijelu Vekerice VTV televizija. Naše gosti smo najavili na samom početku ovog prijepodnevnog druženja. Dva urednika, odnosno budimo konkretni, urednica i urednik, dva dijela koja će vas zasigurno interesirati. Jedan je kalendar, odnosno kolendar, a drugi časopis. Sad konkretno o čemu se radi? Radi se o Hrvatskom kajkavskom kalendaru za 2020, dakle 2020, a imate i povratak na literarnu scenu jednog izvjesnog časopisa pod nazivom Hrvatski sjever. Nekoliko riječi i o kalendaru, ali i o časopisu u nastavku našeg prijepodnog druženja. Kao što smo rekli na početku, urednica i urednik, gospođa Anita, dakle nova kao urednica kalendara, i već je bio ovdje, poznat je i još će doći, koliko čujem ima materijala koja će sigurno u doglednoj budućnosti i ukoričiti. Dakle, gospodin Krunoslav Mikulan, koji je urednik Hrvatskog sjevera. Prije svega lijep pozdrav i dobrodošli. Hvala. I sad moram potegnuti, a sad imamo dalje. Dakle, za početak, gospodin Mikulan, složit ćete se da Anita ima prednost, jel tako? S obzirom na ovo opsežno dijelo, tusto i debelo, dakle, Hrvatski kajkavski kalendar. Gospođo Novak, o čemu se konkretno radi i zašto je Zrinski nadaslavki? Pa svake godine je jednu temu odabiramo kao glavnu temu kalendara i onda se na tu temu piše nekoliko povijesnih tekstova i tako smo ove godine odlučili staviti Nikolu VII. Zrinskog Čakovečkog kao glavnu temu, jer je baš nekoliko dana prije nego što nam je kalendar izašao proslavljena, obilježena 355. Obljetnica njegove pogibije. I eto, imamo u kalendaru dva vrlo zanimljiva i korisna teksta. Jedan je povijesni pregled cijele obitelji Zrinski s naglaskom na Nikoli Zrinskome, a drugi je tekst na temu knjižnice koju je iznjedrila obitelj Zrinski, zove se Biblioteka Zrinjana, te dobivamo mnogo podataka, znači o građi te knjižnice, što se tiče u brojkama, znači i što se tiče samih naslova. S obzirom na opsežnost ovog dijela, koliko zapravo stranica ima? Evo, sad smo se do 500 stranica primaknuli, ako se ne varam. 490 je recimo tu negdje, bez ovih otraga zahvalnica. Dobro, 30-ak je taj, 30-ak stranica je ovaj promidžbeni blok. Puno je pristiglih tekstova i koji su zaista vrlo korisni i vrijedni i mislim da bi bilo šteta da nešto od toga nije barem u nekakvom obliku objavljeno. Koliko je vremena zapravo utrošeno na ovaj kalendar? Pa taj proces traje zapravo cijele godine, jer Matica Hrvatska Čakovec objavljuje jedan dopis, šalje svim suradnicima gdje se pozivaju na suradnju, znači u sljedećem broju kalendara, i taj se dopis šalje negdje u veljači ili u ožujku i tada polako već ljudi počinju pisati svoje tekstove, slati ih, polako se tekstovi čitaju, kategoriziraju, znači stavljaju se po rubrikama, u poglavlja, ali ipak je najveći, najburniji moment pred samo izdavanje, znači tamo 9. i 10. mjesec je najjači tempo, onda najviše radova stiže, ali kroz cijelu godinu polako pristižu radovi. Što zapravo, kad već čitamo ovaj kalendar, možemo doznati, siguran sam, kako bi se to reklo, sve i svašta, ima tu i, čini mi se, i anegdota, nekakvi zanimljivi, interesantni crtice, jel tako? Pa ljudi zapravo pišu svašta, teme su vrlo raznovrsne i zato je to i namijenjeno širokoj publici, jer svatko može pronaći nešto što ga zanima. Tu su povijesne teme, teme koje se tiču književnosti, umjetnosti, kulture, gospodarstva, prirodoslovlja. Ljudi pišu o obljetnicama koje su obilježene tijekom, znači, tekuće godine u kojoj kalendar nastaje. Pišu o događajima, recimo možda nekim promocijama koje su održane, izložbama, znanstvenim skupovima i tako dalje. A tu su i beletristički radovi, znači tekstovi u stihu i u prozi, te također i učenički radovi. Znači imamo na kraju kalendara objavljenih nekoliko radova učenika osnovnih i srednjih škola. Opsežno. Dakle, opsežno, raznoliko. I kupite, pročitajte. Gdje se to zapravo može kupiti onda, kad se već kod toga? Može se kupiti u prostorima ogranka Matice Hrvatske u Čakovcu. To je na adresi Park Rudolfa Kropeka 2.
ima ih još dosta. Pa prema tome ne morate žuriti, ali ako hoćete imati nešto interesantno u rukama, čitati, onda u svakom slučaju ovaj hrvatski kajkavski kalendar 2020. je dobra stvar. Podijelit ćemo 3 komada, ako se ne varam, pa prema tome molim režiju koje se u startu odmah ispričanke nisam rekao prije, otvorit ćemo broj telefona, odnosno otvorite liniju 060 50 10 12. 3 gledateljice, 3 gledatelja, kako god bilo, podijelit ćemo dakle vama 3 primjerka ovog hrvatskog kajkavskog kalendara koji čekaju ovdje kod nas na VTV televiziji. Gospodine Mikulan, hrvatski sjever. Nešto što je bilo poznato, pa se malo izgubilo vremenom, prekinut je kontinuitet, ali o čemu se zapravo konkretno radi? Hrvatski sjever je bio jedan časopis namijenjen znanosti, kulturi i književnosti. Započeo ga je profesor Bartolić, koji je bio jako aktivan u Matici Hrvatskoj i bio je dugogodišnji profesor i dekan Pedagoške akademije i Visoke učiteljske škole. 1996. on je započeo taj projekt i u planu mu je bilo da taj projekt bude zajednički sa ograncima sjevera Hrvatske. To je bilo i Čakovec je to bio, Varaždin je bio, pa sve tamo do Grubišnog polja i tako dalje. Dakle, mnogi ogranci su sudjelovali u stvaranju ovoga časopisa, međutim, znate kako to već obično biva, financije su bile problem i s vremenom su svi ti ogranci otpali, prestali su sudjelovati, pa je samo čakovečki ogranak dalje nastavio. I ukupno je 13 godina izlazio i 52 broja su izašla, zbog opet financijskih problema, najčešće je to bio 4 broj, pa je samo jedan broj bio. Uglavnom, taj stari hrvatski sjever objavljivao je znanstvene radove, stručne radove, književne radove, dakle poeziju, pripovjetke, razne polemike, prikaze knjiga i tako dalje. Međutim, profesor Bartolić je preminuo 2008. godine, pa je tada i časopis se ukinuo jer nije se našlo nekoga ko bi imao toliko energije kao što je on imao da nastavi s tim časopisom. Dakle, lokomotor, onaj koji gura prema dalje. On je gurao, on je u svakom broju imao svoje radove, objavljivao i pjesme i znanstvene radove i tako dalje. Sad, evo, prošlo je 11 godina, pa smo zaključili da bi možda bilo zgodno da obnovimo ovaj časopis, pa smo tako i napravili. Ne bi bilo zgorega. Samo malo imamo nekog na liniji da podijelimo već kad smo paralelno. Dobar dan. Ja zovem radi kalendara. To sam pretpostavio, gospodine. Vaše ime? Franjo Peharda. Franjo Peharda. Gospodine Peharda, otkud zovete? Vinica Brek. Prekrasno. Živim u prirodi i sa prirodom. Živite u prirodi sa prirodom i prema tome treba mi jedan hrvatski kajkavski kalendar da ubijete vrijeme, recimo. Da, točno. Da, točno. Gospodine Peharda, primjerak tog kalendara vas čeka tu kod nas na VTV televiziji. Dobro. Eto, ime i prezime smo upisali, pa prema tome vidimo se. Uživajte u prirodi. Hvala. Lijep pozdrav. Kada smo već otvorili telefonsku liniju, još su nam preostala 2 primjerka hrvatskog kajkavskog kalendara. Dakle, da li još imamo nekog na liniji? 2 su primjerka, nazovite, stignete, jer ćemo mi još malo definitivno porazgovarati o dakle, novom izdanju časopisa Hrvatski sjever, izdanom nakon 11-godišnje pauze. Tako je. Sada smo obnovili ovaj časopis tako da to bude isključivo znanstveni časopis. Naime, književni radovi su se u međuvremenu u ovih 11 godina preselili u Hrvatski kajkavski kalendar. Pa smo za sada odlučili da tako i ostane. Tako da književni radovi idu u kalendar, a znanstveni i stručni radovi idu u Hrvatski sjever. Što bi se rekli, kome je zapravo Hrvatski sjever namijenjen? Kao čitatelju? Namijenjen je znanstvenicima, stručnjacima, profesionalcima raznih polja znanstvenih, a naravno da ga mogu čitati i drugi. Razlika je u tome da su ovi radovi znatno dublji i detaljniji nego što su radovi u kajkavskom kalendaru. Tako da puno više detalja se objavljuje. Ne znam, evo recimo, ako mogu... Dopače, bilo bi dobro malo i predstaviti ovaj primjerak. S obzirom da je bila ova godišnjica ujedinjenja Međimurja, sa ostatkom Hrvatske, onda je bio jedan znanstveni skup organiziran u siječnju ove godine, pa su radovi neki koje su recenzenti smatrali vrijednima objavljeni u Hrvatskom sjeveru. Recimo o tome kako je djelovao odbor Varaždinskog narodnog vijeća Slovenaca, Hrvata i Srba 1918. godine. Ili
povratak hrvatskih imena naselja u Međimurju nakon oslobođenja 1918, jer su sva sela imala mađarska imena, pa ih je onda trebalo preokrenuti, odnosno vratiti im hrvatska imena. Ove godine smo također slavili 100 godina nastave na hrvatskom jeziku na učiteljskoj školi. Pa eto, u tu čast imamo i jedan članak o učiteljskoj školi na temelju spomenice, to je jedna knjiga ljetopisa koja se čuva u školi, jedna velika knjiga u kojoj je rukom svašta pisano šta se događalo u školi, od 1945. do 56. Onda iz nekog razloga su prestali pisati u tu knjigu, tako da dalje nemamo više. Ti razlozi znaju biti jako interesantni. Da, ali nismo uspjeli doznati koji su. Imamo nekog na liniji, pardon, dobar dan. Dobar dan. Gospođo, vaše cijenjeno ime. Kako? Mira Poje, Mira iz Čakovca. A, Mira Poje. Sam dobro skužio? Da, iz Čakovca vas zovem. Odlično. Imate kaj za komentirati, reći dodati ili vam samo, evo, dodamo knjigu? Ne bi ništa dodala, gledam emisiju, nemam šta dodati. Gledam emisiju, nemam jednostavno riječi. Pa baš vam hvala. Gospođo, hrvatski kajkavski kalendar je vaš. Dođite tu po njega na VTV televiziji. Može? Hoćemo, hvala. Lijep pozdrav, uživajte dalje u gledanju i ostanite bez teksta. Neko je još na liniji. Čini mi se, podijelit ćemo i posljednji treći primjerak. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Lakuš Franjo. Franjo Lakuš. Otkud zovete gospodine Lakuš? Zovem iz Beletinca. To moramo naglasiti. Sad, s obzirom da su sela imala nekad mađarska imena, mene zanima kako se Beletine zval, a još više me interesira kako su se zvale Gačice. Gospodin Lakuš, čeka vas primjerak hrvatskog kajkavskog kalendara. Da, gledam, svaki dan gledam vašu VTV emisiju, mislim, jutro od 9 do 11 obavezno. I vidim da je reklama za kalendar, pa sam se prijavio da ja što. Dobro, evo, dakle, čeka vas tu kod nas na VTV-u, znate di smo? Znam, pa znamo kako ne. Već sam ja dobio pun kufer nagrada, jel da, pa prema tome to je to. Ništa, čeka vas tu, pa dođite, vidimo se u svakom slučaju. Dobro, ajde. Lijep pozdrav. Sad to jesmo podijelili, gospodine Mikulan, di smo mi stali zapravo? Pa tu smo malo o nekim temama pričali. Dobro, ajmo nastaviti. Još par. Evo, pa imamo jednu temu o romanu Kristijana Novaka, Črna mati zemlja. Pa onda imamo recimo o upotrebi stripova u nastavi povijesti, pa imamo neke prirodoslovne teme, na primjer o slivu Bistrec Rakovnica u Međimurju. I ovo je jedan zanimljivi prilog pod naslovom Pojava spola u evoluciji živog svijeta, koji je izazvao veliku pažnju. Dosta mi ljudi kaže da je to najbolji rad koji smo imali unutra. Sad je i meni zagolicana pažnja. Profesora Franje Martineza, poznatog profesora biologije koji u gimnaziji Čakovečkoj dugo godina radio. Dakle, zanimljivo, šareno. Lijepa naslovna stranica našega poznatoga slikara Slobodana Benkovića Boča. Evo, ako se ovako otvori. Može se vidjeti. Gdje se to može kupiti? Isto di i kalendar? Isto di i kalendar, zapravo se čak niti ne kupuje, može se ovoga dobiti besplatno, jer prvi broj je ovako reklamni broj. Pa prema tome doznate o ulozi spola, ali i o upotrebi stripa kaj se tiče povijesti. Mislim da je najbolji primjer prikaza Kelta, odnosno Gala, Asterix i Obelix. Bez daljnjega. Gospođo Novak, ovo izdanje je ovdje. Što ćemo reći, da li se već zna nekakva ideja za iduću godinu? Odnosno poslije 2020. Što se tiče glavne teme, ne znamo još. Polako. To ćemo utvrditi vjerojatno kroz nekoliko mjeseci, ali evo ja bih ovom prilikom već pozvala sve naše dosadašnje suradnike i sve one koji imaju nešto za podijeliti, možda što čuva tradiciju kajkavsku, kajkavski jezik, kajkavske običaje, da nam pošalju i da postanu naši novi suradnici, da se uključe u rad na hrvatskom kajkavskom kalendaru za iduću godinu. Evo, dakle, možda bi mogli skupiti nekakve informacije vezane uz sretno razdoblje inkvizicije u Međimurju. Da li je uopće bilo ili nije, nikad se ne zna, ali bilo je jedno par kratkih primjera, ali gotovo nemjerljivo. Da imamo Genade Šusu. Evo, ja bih spomenula još jedan novitet od ove godine, to je CD benda Genade Šus, na kojem se nalazi pod brojem 1 ova nova međimurska himna. Dobro. Međimur je tak mi fališ i onda još 4 pjesme
njihove i vjerujem da čitatelji uživaju u jednoj zvučnoj kulisi. Našeg dragog prijatelja Zlatka Nedeljka Pipsija. Jesmo sve rekli? Pa ja mislim, Manje više bi to bilo toga. Gotovi smo, dobro, to je to. Dakle, ljudi moji, znate gdje, znate što i što zapravo možete pročitati i gdje to nabaviti, odnosno kupiti. Vama definitivno hvala na gostovanju, hvala na predstavljanju ovih vrijednih dijela i gospodine Mikulan, mi se sigurno vidimo već po pitanju nekih drugih književnih naslova u nekoj skoroj budućnosti. Mogu samo doznat temu, jer, odnosno žanr, je dalje fantasy ili? Je i dalje fantasy. Da. Toliko uz horor omiljeni žanr. Sve smo rekli, sve znamo, još jedan hvala vam na gostovanje. Hvala vama. U nastavku 10 sati 29 minuta, draga nacijo i svekoliko pučanstvo, malo ćemo odmoriti uz glazbu, vidimo se i čujemo nakon spota. Mura moja, tak mi fališ, dok se zdravom za ruku držiš. Nečem zlato tebe očem ja, očem Šipicu Međimurja. Nečem zlato tebe očem ja, očem Šipicu Međimurja. Očem vrbe delegacije, Brege strse kaj na cifrane, travi živekove ružice. očem Dimo za Međimurje. travi žibekove ružice. Očem Dimo za Međimurje. Međimurje, tak si lepo ti. Tu je Mura, moji tu su si. Sejam tebe kako megli spiš. Niti ne znaš koliko mi fališ. Međimurje, tak si lepo ti. Tu je Mura, moj tu su svi. Sejam tebe kako megli spiš. Niti ne znaš koliko mi fališ. Dok si ležem, oči zaprem sol. Dojdi k meni kaj ti srce dom. Već se trgam, ali ano znam. Mama droga, tak sam ti osom. Već se trgam, ali ano znam. Mama droga, tak sam ti osom. Međimurje, tak si lepo ti. Tu je Mura, moji tu su si. Sejam tebe kak u megli spiš. Niti ne znaš koliko mi fališ. Međimurje, tak si lepo ti. Tu je Mura, moji tu su si. Sejam tebe kak u megli spiš. Niti ne znaš koliko mi fališ. Teško nesem križa svojega. Išem sebi svojga poreka. Kaj se jutro lepše razdeni. Kaj se droga kraj mene zbudi. Kaj se jutro lepše razdeni. Kaj se draga kraj mene zbudi.
mi fališ.